U središnjici HŽ Infrastrukture potpisan je ugovor o izgradnji nove jednokolosječne neelektrificirane željezničke pruge Gradec-Sveti Ivan Žabno, duljine 12,2 km. Vrijednost ovog projekta iznosi 203,4 milijuna kuna, a obuhvaća izvedbu i nadzor radova koji bi trebali početi na jesen, te biti dovršeni do kraja 2017. Novom prugom omogućit će se brže i kvalitetnije dnevne migracije prigradskim vlakovima, a putovanje od Bjelovara do Zagreba, koje sada traje otprilike 105 minuta, skratit će se na približno sat vremena. Osim uspješnog zaključenja ugovora, dodatno nas veseli činjenica da nakon gotovo 50 godina gradimo prve nove kilometre pruge. Zadnja dionica pruge koja je u Hrvatskoj građena je ona između Zadra i Knina i to je bilo davne 1967. godine. Projekt se s 85% sufinancira iz Europskog fonda za regionalni razvoj, a preostalih 15% bit će financirano nacionalnim sredstvima. Svaka čast na dobro odrađenom poslu, idu i drugi projekti, tu su, samo što nisu, konkretno Dugo Selo-Križevci, dakle puno veće investicije i ovih 30 milijuna eura koji se ulažu u ovih 12,5 km pruge, možda nisu najveća investicija u Hrvatskoj, ali su simbolički jako važna. Želim da budete uspješni u otkupu čestica, da budete dobri pregovarači, ali i efikasni pregovarači, da posao bude završen u roku, a u kompetentnost i profesionalnost izvođača ne sumnjam. Ugovor o izvođenju radova HŽ Infrastruktura potpisala je sa zajednicom ponuditelja koju čine španjolska Komsa i njemački Vibe, dok je ugovor za provođenje nadzora nad radovima potpisan sa zajednicom ponuditelja koju čine hrvatske tvrtke SGS Adriatica i Invest Engineering te švicarski SGS. Svečanost potpisivanja uveličali su među ostalim ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije Branko Grčić, te ministar pomorstva, prometa i infrastrukture Siniša Hajdaš Dončić. Ovaj projekt važan je i iz ekološkog aspekta, naglasio je premijer Milanović. Ekologija i zaštita okoliša su globalno pitanje i tu nema granica. Što se više ljudi bude vozilo vlakovima, to će planeti biti bolje. Mi u Hrvatskoj o tome moramo početi aktivno razmišljati i biti svjesni toga i tako živjeti. Osim nove pruge, za nešto više od 2 godine bit će izgrađena i 3 potpuno nova željeznička stajališta s nadstrešnicama i parkiralištima, a obnovit će se i zgrada stajališta Gradec i željezničkog kolodvora Sveti Ivan Žabno uz rekonstrukciju same kolodvorske zgrade. Sutra nastavljamo s pripremama drugih projekata koji će se također financirati iz EU fondova, no to je sutra. Danas se trebamo veseliti, trebamo se zastati, osvrnuti se i čestitati si. Veselimo se jer stvaramo i ostavljamo iza sebe jednu trajnu vrijednost. Hrvatskoj je za ulaganje u željeznice na raspolaganju 7,5 milijardi kuna iz EU fondova, a HŽ Infrastruktura je kao jedan od najvećih korisnika europskih sredstava dosad uspješno realizirala projekte u vrijednosti od gotovo milijardu kuna.